U Austriji ste bili najbolji strelac tamošnje lige. Koliko zapravo ta vaša igračko-trenerska povijest u nekakvoj kombinaciji vam je jedna podloga za ovih 12 godina na čelu Nogometnog saveza? Pa gledajte, ja sam prije svega završio Visoku školu za fizičku kulturu. Ja sam se školovao za trenera. Kad sam došao prvi puta u Francusku, bio sam više puta, kad sam došao prvi puta u Francusku, onda moja diploma nije bila valabla, nije bila kvalitetna da bi mogao voditi Paris Saint-Germain ili Nicu ili Standard Liège koji sam vodio. I šta se je dogodilo? Dogodilo sam prvi 2-3 mjeseca morao sjediti na tribinama. Iz tribina voditi i silaziti dole u svlačioncu na poluvremenu, jer oni nisu dopustili ni školovanim ljudima da rade u Francuskoj. A ja sam jedan od prvih trenera stranaca koji uopće došao u Francusku i koji je na svoj način u Francuskoj napravio jednu malu i revoluciju. Konačno sudjelovao sam u ovoj čuvenoj francuskoj nogometnoj školi koja se tada počela da javlja, a došao je tada i veliki, veliki trener Štefan Kovač iz Ajaxa, jedan Rumunj, ali Mađar, porijeklom. I on je jasno podržao i moj način rada i u svakom slučaju iza toga mi je puno bilo i tekako puno bilo lakše. Da bome da sam bio presretan kada sam prije 2-3 godine, kada je gospodin Širak mi dao nagradu, kad su radili, govorilo se o ljudima, o strancima, da sam ja dobio čuvenu medalju s kojom se ponosom Chevalier d'Ansemer Ordine Nacional, i prema tome to je jedna velika, to je pred, u stvari, pred legijom časti koju ću vjerojatno uskoro dobiti. Eto, to možemo i ekskluzivno najaviti. Osim što ste završili fakultet, time ste zapravo jedan od rijetkih nogometaša, ne samo svoje generacije, nego uključujući ove nove koji su završili fakultet, vi govorite francuski, govorite njemački, koliko vam je to poznavanje jezika zapravo pomoglo da prilično dobro kotirate u međunarodnim nogometnim institucijama? Instruktor ste FIFA 10 godina bili, a koliko mi je poznato, trenutno ste na mjestu zamjenika Franca Beckenbauera u tehničkoj komisiji UEFA, gdje ste bili i predsjednik jedno vrijeme. Bio sam 8 godina predsjednik, ne jedno vrijeme, nego 8 godina. Pa eto, jedno vrijeme. I prema tome, hvala vam velika, ja nisam završio visoku školu, ja sam završio nešto nižu školu nego što je visoka škola. I prema tome da vas ispravim, nemojte me krivo ovo shvatiti. Dobro. Da bome da je moja diploma koja je bila vrlo bitna u odnosu na francuske, na njemačke, na austrijske diplome, s obzirom na školu koju sam imao, a Visoka škola za fizičku kulturu, tada je profesor Gabrijelić bio na njoj, on je bio jedna jedinstvena ličnost i stvarno smo mi, bivši nogometaši koji smo završili Visoku školu za fizičku kulturu, bi imali jedno veliko, veliko preimućstvo da prednost kad dolazim u jednu Francusku ili negdje gdje faktički te škole nisu postojale. I uglavnom, zahvaljujući da pome i tekako toj diplomi, da sam ja iza toga nostrificirao u svakom slučaju tu diplomu tamo i da sam mogao raditi. U protivnome, Bog nije mogao doći tamo. U 12 godina koliko ste na čelu Hrvatskog nogometnog saveza, Hrvatska nikad nije ispala iz privilegiranog kluba 10, kako ga ja zovem. Uvijek je Hrvatska bila među prvih 10 reprezentacija. Evo, mislim da je jučer ili prekjučer objavljeno da smo trenutno 10. Ja, točno 10. i 5. u Europi. I 5. u Europi, a dok su recimo Crnogorci koji bilježe velike uspjehe sa Krančarom, čini mi se 74. Hrvatska nogometna reprezentacija ove godine nije doživjela ni jedan poraz, da dodamo i to. Da, hvala vam velika, vidim da ste se zaista pripremili, da znate to, vidim, nije to samo pripremili. Međutim, u svakom slučaju je strašna stvar da je hrvatska reprezentacija bila 10, 11, 12 godina među prvih 10 na svijetu, da je i sada među prvih 9, da je među prvih 5 najbolji momčadi Europe. Mislim da sami tim govore ko je ovaj savez,
šta je ovaj savez i ko su ti ljudi koji rade u tome savezu i čine to što čine. Imate, eto, nakon ovog intervjua u Vestinu, čini mi se, sastanak sa ključnim ljudima udruge Uvijek vjerni. Imate dobru suradnju. Imamo odlično. I koliko vidimo, oni vas doista snažno podržavaju tijekom ovih izbora. Nema dileme uopće da smo mi između sebe prijatelji, da mi pomognemo kad treba, što je potpuno normalno. Da su to momci koji ne razbijaju autobuse, koji nemaju problema nikakvi, da su to sve kulturni momci i tu nema nikve dileme da zaista njih treba gledati na način kako ih tretira i gleda ovaj savjet. Sutra je skupština, mi smo u jednom posebnom prilogu s vaše prezentacije više rekli o vašem programu. Međutim, eto, kakav rezultat sutra očekujete? Onako, malo da se igramo prognozera. Pa znate, ja sam predugo u športu da bi mene više moglo išta stresti ili da bi ja mogao imati neke probleme, ako se nešto i dogodi ovako ili onako. I prema tome očekujem da u svakom slučaju ovaj izvršni odbor i ovaj savez nastavi raditi kako smo do sad radili. Šta će sutra biti, ja zaista ovog momenta niti hoću prognozirati, niti imam potrebe. Sve što se dogodi, nadam se da će biti samo u interesu hrvatskog nogometa. Isto tako, eto, hrvatski nogometni savez, kao što svi govore, jako dobro i financijski stoji. Vi praktički, kao što i sami kažete, recesiju niste ni osjetili. Je li to rezultat dobrog financijskog poslovanja i nekakve strategije? I eto, za kraj, možda onako u kratko, ako možete sublimirati nekakve planove za mandat od 4 godine. Gledajte, ništa nećemo mijenjati ako ja ostanem. Osim sigurno jedno što ćemo još pojačati, morati najmanju ruku dići jedan kat ovu kuću i još pojačati naše stručnjakinje. Kad kažem stručnjak, onda mislim na ženske, jer ženski dio ovoga saveza je temelj svega što se vani manifestira. Mi imamo cure koje su svjetski stručnjaci, kao jedna Ivančica koja je svjetski stručnjac za licenciranje nogometaša, klubova i svega ostaloga, koja u stvari sutra može da ode i da radi u UEFA ili FIFA, ko i ja, da ostane tamo. Sigurno jedno da ćemo itekako pojačati, jer ćemo dići jedan kat u najmanju ruku i da ćemo imati više prostora, više ugodnosti. A što se tiče htjenja, rada i onoga svega, u ovoj kući vlada red i mir. Ova kuća ima zaista sve za normalan život. Mi nemamo nikakvih problema kad se tiče ni u jednom dijelu. Nemojte zaboraviti, ovog momenta 3 busa idu negde, unutra su cure, unutra su dečki, unutra su juniori, idu u neke hotele gdje se sutra pripremaju za neke utakmice. A da vam ne kažem šta to košta, koliko to košta i na koji način se to odvija. Mi kad smo došli ovdje, mi smo našli 4 momčadi. Danas nas je 25 momčadi. Šta da vam onda pričam, razni momčadi. Između ostali imamo romsku reprezentaciju koja je prvak Europe. Također imamo jednu muslimansku reprezentaciju s kojom se ponosimo. Imamo 5-6 ženskih reprezentacija. Imamo mlade koje recimo vodi ovog menta izričito, ne ovog menta nego stalno, Martin Novoselac, koji zajedno sa Ladićem vodi i radi sa mladim selekcijama ili Grnja. I specijalno imamo mlade koji sudjeluju ove iduće godine u svim završnim natjecanjima svijeta. To je temelj ovoga. Takav rad je temelj ovoga saveza. Nema ovdje prodaje magle. Ovdje se točno vidi ko, što, kada i zbog čega. I sljedeće 4 godine će biti isto tako? Pa u najmanju ruku, ako i ne budem tu, biti će, jer će zadržati način sigurno koji je pokazao izvanredne rezultate. Nemojte zaboraviti da hrvatska reprezentacija je sa mnom odigrala oko skoro 200 utakmica,
Od toga je otprilike jedno 160-170 dobijenih. I to ne gledajući s kime. I prema tome, ja ovdavde, ako idem, idem s uzdignute glave, jer napraviti ono što smo mi napravili u ovome savezu, konačno, da nismo napravili šta smo, vi bi danas sjedili u Ilici 21 u jednom kokošinjcu, sa mnom bi razgovarali, vi danas sjedite u jednoj vili u kojoj radi 40 ljudi, u kojoj se mogu doći prijatelji, mogu doći i neprijatelji, samo sa namjerama normalnim, i prema tome ovo je jedan dio nogometnog terena, bilo u kojoj državi, bilo u kojem gradu i bilo gdje. Gospodine Marković, hvala vam lijepa na razgovoru za Jabuku TV. Hvala vam velika također, vaša emisija je vrlo, ovo nije demagogija, vaša emisija je vrlo, to sam vam već rekao i prije, vaša emisija vrlo često gledam i jako ste mi dragi. Zapravo vi ste jedini kome je Vlatko Marković dao intervju. Eto, morat ću promijeniti frizuru, to je bila jedna primjedba s vaše strane, možda zato što ste konzervativni, ali moram biti na neki način i prepoznatljiv. Ne, nemoj misliti ovo što sam čelav, niste to... nisam ja na vas aludirao. Kad sam bio vaših godina, možda sam ja imao još divniju frizuru nego vi. Da. Gospodine Marković, hvala vam lijepo. Molim, živjeli.